Orbana moram preskočiti, ostaviti ga za iduću zgodu. Prije dva dana su obilježene dvije značajne obljetnice. Jedna je Dan Europe, druga je Dan pobjede nad fašizmom. Fašizam je svjetonazor kakav je, koji je vrijedan i osude i prezira. I da je rasprava o pobjedi nad fašizmom ostala u prostoru dostojanstva, istine, ozbiljnosti, pa i ponosa, jer dio Hrvata je doprinio pobjedi nad fašizmom. Ne bih u to ulazio. Međutim, i nažalost, mi pobjedu nad fašizmom pretpostavljamo nekom posebnom hrvatskom antifašizmu, o kom želim progovoriti. On je zapravo postao predmet manipulacije, predmet iskrivljivanja istine, pa i predmet sukobljavanja među nama Hrvatima. Svake godine od 10. travnja pa do 22. lipnja nastaje pravo antifašističko mahnitanje u Hrvatskoj koje se pretvara u histeriju, a histerija prelazi u Hrvatski sabor. Da nije prešla u Hrvatski sabor, možda ne bih ni govorio. Slušao sam prošli put početke takve rasprave, kvalitetnije, umnije i pametnije se vode u trećerazrednoj birtiji negoli ovdje. Dakle, da ne bih ponavljao pogreške svojih prethodnika, reći ću sljedeće. Da taj hrvatski antifašizam, zapravo on u sebi krije obranu i glorificiranje jednoga sustava koji je bio jednako zločinački kao i fašizam, on krije u sebi prikrivanje hrvatskog komunizma i svih zločina, što je zapravo suprotno i onome što Europa od nas traži, a traži da jednako tretiramo i jedne i druge. Dakle, kad se pogleda ono što su istraživači našli diljem Slovenije u Hudoj jami, u Kočevskom rogu, kad se vide izvađena četiri kostura koji su međusobno povezani žicom i jednom je prostrijeljena nad koljenica i bačeni dole da ljudi umiru 30 dana u najtežim mukama, kad se vide sva ova stratišta po Hrvatskoj, onda se vidi da taj antifašizam, da to nije to, da tu nešto ne štima. S druge strane, pričaju se priče i kako je taj antifašizam nama u Europi i svijetu pomogao. Dakle, želim postaviti nekoliko pitanja što se tiče toga o svjedočenim antifašistima. Prvo, zadnje vrijeme, zadnjih nekoliko desetaka godina se češće puta spominje izraz, tisuću puta se češće spominje antifašizam nego fašizam. Hajde, gospodo, molim vas lijepo, antifašisti, kažite mi kad je nastao antifašistički pokret? Ja znam i svi, većina nas zna, da je fašistički pokret 23.3.1919. u Milanu utemeljio Benito Mussolini. Kad je nastao antifašistički pokret? Ne znate. Ne znaju ni oni koji od vas više znaju. Pokušao mi je nešto odgovoriti akademik Bilandžić svojedobno, ali je nemušto odgovor bio. Spomenuo je Atlantsku povelju, pa razgovore Churchill i Roosevelt. Ali gdje je glavni antifašist Stalin? Njega nije bilo tamo, a njegov doprinos pobjede nad fašizmom je dvostruko veći nego li njih dvojice. I da sramota bude veća, zaista nastala je nekakva ekipa, nekakva antifašistička koalicija od 77-8 država. Znate li ko je sa prostora bivše Jugoslavije bio član koalicije? Ne Titov narodno-oslobodilački pokret, nego izbjeglička vlada u Londonu. Dakle, zato zajapureni Hrvati. Kad vam Srbi počnu pričati priče o Draži Mihajloviću kao antifašistu, nemojte se zaobadat ko junad Urivine, jer on je u jednom trenutku i to bio. On je bio i fašist i antifašist. Ali zapravo šta je on bio? On je bio srpski nacionalist i ništa drugo. Ja ovo ne govorim da bi branio Dražu, jer ima takvih pametnjakovića, nego da bi relativizirao taj antifašizam. Dalje, detalj koji sam spomenuo. 9.9.43. godine kapitulira Italija. U štabu Josipa Broza, engleski oficir za vezu William Bill Deakin, koji prima kapitulaciju 200.000 talijanskih vojnika, neće obavijestiti Broza o dogovorenoj kapitulaciji da ne bi Broz pokupio oružje. Njemu je draže da to pokupe fašisti nego njegov saveznik. 40.000 Jugoslavena, Hrvata i Slovenaca u talijanskoj vojsci, svi ko jedan se hoće priključiti Brozu, ovi ga, dakle, saveznici ih ne daju i ne puste. Još veća sramota. Dva mjeseca nakon toga, u Teheranska konferencija, to je onima koji kažu Broz je činio zločin, ali on nas uključio među pobjednike, među antifašiste. U Teheranu konferencija, najveća moguća sramota. Kad su sve bitke Drugog svjetskog rata odavno završene, kad se zna rezultat Drugog svjetskog rata, Broz i njegova vojska ne dobivaju status savezničke vojske. Zbog toga je Goldstein svojedobno prekinuo tribinu. Hvala vam. Postavio ovo još nekoliko pitanja. Hvala. Hvala.
Hvala lijepa poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine Bukarica, kolegice i kolege. S ove naše govornice ovdje se uglavnom ili kuka ili optužuje ili se bahato hvalisa ili se proziva u nekim trenucima i prijeti, ali ja ću čistu faktografiju. Dakle, prije 10 mjeseci sam za ovom istom govornicom pričao o krađi izbora koja se dogodila i koju su prenijele i mnoge novinske kuće, o njima su izvještavale. Međutim, do sada ti izbori nisu poništeni i nije nitko odgovarao za izbornu prevaru. Dakle, na taj način državne institucije doslovno legaliziraju izborne prevare. Ljudi to prihvaćaju, jednim dijelom zato što moraju ili zbog toga što ih nije briga, ali eto, ja ne moram, a briga me, pa ću govoriti o tome jer to izaziva jedno nepovjerenje koje je po meni glavni razlog odlaska i iseljavanja iz naše države. Naime, taj osjećaj nemoći da ne možeš napraviti baš ništa. I danas neću govoriti o nasmrt pretučenom mladiću iz Vinkovačkog Novog Sela, gdje se isto ništa nije dogodilo, neću o privatizacijskim pljačkama, gdje se isto ništa ne događa, neću o prijavama koje sam i sam podnio, nego, dakle, izborno mjesto Vrhovina, općina Gradina, pored Slavonskog Broda. Prilikom izbora je dokazano da su glasovali ljudi koji na biralištu nisu ni bili. I tu bi ja mogao razgovor i ovu svoju govoranciju završiti, međutim, neću, nego ćemo reći ovako. Tomislav Tolić, koji je sjedio u biračkom odboru, pred televizijskim kamerama potvrdio je da su se zaokruživali ljudi koji uopće ne žive u Hrvatskoj, nego su u iseljeništvu. Tomislav Tolić pokazao je i SMS poruku Drage Andrića, promatrača HDZ-a, u koju ga gospodin Andrić moli da potvrdi kako je na glasovanju bila osoba koja tom glasovanju naravno nije ni pristupila, a poruka je poslana dan nakon izbora u ponedjeljak u 9:33. Mislim da ne mogu biti konkretniji. Možda da zamislim sekunde, ali ne znam. Jedan od onih koji je na biračkim mjestima zaokružen kao glasač je Antonio Babić, koji živi u Augsburgu u Njemačkoj. Antonio Babić je zadnji puta bio u Hrvatskoj 1. travnja 2021. godine. On se nakon izbornog kruga na kojem nije glasovao jer je bio u Njemačkoj, obratio nadležnom općinskom izbornom povjerenstvu, čiji mu je predsjednik Domagoj Kožul potvrdio da je evidentiran kao glasač koji je pristupio izborima. Gabriel Prgomet, koji živi u Mađarskoj, također u vrijeme izbora nije bio u Hrvatskoj, ali njegovo ime također zaokruženo kao da je glasovao. Na upit kako je to moguće, odgovoreno mu je da je greškom zaokruženo njegovo ime, a ne ime njegovoga brata. Gabriel je provjerio i utvrdio da ni njegov brat nije izašao na izbore, pa eto, i to je dojavio, ali naravno ništa. Isto tako valja napomenuti da predsjednik i potpredsjednik biračkog odbora ne smije sukladno zakonu biti stranačka osoba, ali je utvrđeno da je predsjednik biračkog odbora u Vrhovinama član Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, o svemu je obaviješteno općinsko, županijsko, državno izborno povjerenstvo, reakcije nema. Ja sam govorio u Saboru, nema, ništa. Imamo izbore i događa se to što se događa. Dokazano je da su zaokruženi ljudi koji su taj dan bili u zatvoru, u inozemstvu ili inače ne izlaze na izbore. Dakle, evo, nakon ovog izlaganja, ja, Miroslav Škoro, čovjek koji je počinio mnoge grijehe, jer sam se kandidirao na predsjedničkim izborima, jer sam stvorio stranku koja je osvojila 16 mandata, i to uglavnom ljudima koji te mandate nikad ne bi osvojili, jer sam na lokalnim izborima osvojio još par stotina mandata, evo, ja pozivam sve koji su zaduženi štititi hrvatski ustav i zakone da reagiraju na ove moje dokaze. Prvo krenu od mene, a onda redom. I to je prilika da pokažemo da ne trebamo biti nemoćni, da možemo nešto promijeniti. Jer u konačnici, u Saboru 76 ljudi trgovačke koalicije može sada dići ruke u pol bijela dana i kazati da je danas noć. U ovom trenutku možete to izglasati. Ali gospodo, i dalje je dan. Dakle, možete napraviti svašta, imate veliku odgovornost. Međutim, morate biti svjesni toga da ljudi gledaju ne u nas sve skupa, gledaju u vas. Oni su sada već svjesni da mi iz oporbe ne možemo napraviti ništa. Ja znam da je najlakše pogledati malo u pod i kazati ha, ali to ne daje rezultate, a pri tome ljudi nepovratno odlaze. Odlaze zbog ovoga, zbog čega sam vam rekao, imate imena, prezimena, poruke,
minute i kad se dogodila prevara. Hvala vam.